pozvati malu. Ajde. Ajde, mala. Ajmo, mala. Može to? Može. Evo ga, stigla je nama i mala devica iz jedne zabranjene, naime, ljubavi. Priča ide sljedeća, znači, Romeo je otac koji je došao ovdje kod nas za svojom istinskom prvom ljubavi, Đurđicom. To je Dinina prva kćer, ali po dolasku koji zaplet u poznatoj drami, ljubavnoj drami, zaplet kod nas se dogodio na jedan klasičan podravski način. Znači, dečko je bacil malo oko na njezinu mamu i evo, danas svjedočimo plod te neke zabranjene ljubavi, da tak nazovemo. Ali nema to veze, Đurđica nije tak jako ljubomorna. Ona zna da Romeo i nju voli i da će jako biti dobar otac. To je kod nas u Hrvatskoj Sahari u Đurđevcu prva prinova. I ljudi će najvjerovatnije ime birat u natječaju, znači građani Đurđevca i posjetitelji Đurđevca će moći davati svoje predloge za ime ove prekrasne male cure dvogrbe device. Instantno izvalja opet, jer mora, ne? Jer je gospođa tamo. Ali evo, kao što vidite, oni se obožavaju četvrti. Ono je tata mladi. Ono je tata ono. Ponosni otac. Ponosni otac. Zveće ga ovak malo tu slamu. Iščetkam, jer